što nam možeš reći, gdje smo sada? Trenutno se nalazimo ispred džamije, to je izložbeni prostor gdje je trenutno izložena izložba Slavka Kopača. I, mislim, šta sad znaš trenutno o Slavku Kopaču? Trenutno jedine informacije koje znam je da je porijeklom Hrvat, da je neko vrijeme boravio u Parizu te da smo ga nanovo tek nedavno otkrili. Pa, nadam se da ćemo sada saznati više kad uđemo unutra i pogledamo izložbu. Dakako. Izložba mi se stvarno dojmila, Slavko Kopač mi se kao umjetnik čini jako interesantan i njegove životinje i ostale stvari i ti stilovi na kojima je on slikao te slike i pogotovo primjeri kako je radio sa žicama, radio sa drvetom i ne samo sa bojama i jako mi se dojmila zapravo i naučio sam puno stvari o tom art brutu i vjerojatno da mislim da je fakat dobra izložba i preporučio bi svima ostalima to. Dakle, nakon razgledavanja cijele izložbe naučili smo jako puno o Kopaču, njegovom stvaralaštvu i njegovom životu. Meni je najzanimljiviji bio dio njegovog putovanja. On je rodom iz Vinkovaca te je prije puta u Pariz otišao u Firencu gdje su nastala većina njegovih ranih djela. Također smo saznali da je Kopač otišao u Mostar i prihvatio posao gimnazijskog profesora nakon što je profesor Motika otišao, kako bi rekao, nakon Motike je došao Kopač. Također, Slavko Kopač je prije rođenja svog sina imao dosta tame i općenito djela mu nisu bila vedra i vesela, dok nakon rođenja njegovog sina njegova umjetnost doživjela procvat vedre boje i veselje. Također, Slavko Kopač je u svojim djelima lijepio gumu, koristio ljevano olovo i još mnoge druge tehnike.